i Fojnica se oporavlja od poplava u kojima su prije 28 dana poginule 3 osobe. Ugroženo je gotovo 300 domaćinstava. Procjena štete je u vrijednosti blizu 50 miliona maraka. Putna infrastruktura pretrpjela je najveća oštećenja kao i stambeni objekti. Komisije su na terenu bile, a mještani što prije očekuju financijsku naknadu za štete uzrokovane klizištima, odronima i poplavama. Kolega Nedim Puriš posjetio je to područje i donosi detalje. Situacija u Fojničkim selima se dovodi u normalu. Ono što je svakako dobra informacija jeste da su svi putevi na području općine Fojnica prohodni. Telekomunikacijski signal također je dostupan, ali i dalje se mogu vidjeti mašine, kamioni, bageri, teška mehanizacija i oružanih snaga Bosne i Hercegovine, ali i građevinske operative koja radi na terenu. Oni konkretno rade na raščišćavanju terena, uređenju korita rijeke Željeznice, jer je zbog razornih poplava koji su pogodili ovo područje, rijeka Željeznica se izlila i poplavila mnoge stambene objekte. Ti stambeni objekti čekaju da im se sanira šteta. Građani sa kojima smo razgovarali kažu neophodni su im novci kako bi što prije adaptirali svoje stambene jedinice, u njih uselili i imali funkcionalan život kakav je bio i prije tih razornih poplava, ali i odrona. Komisija na teren izašla, napravio se zapisnik, sada se treba odrediti kriteriji na koji način će se ta pomoć dodijeliti, kome i u kojem iznosu. Ono što su nam rekli iz općine Fojnica jeste da oni čekaju sredstva sa svih nivoa vlasti u vidu pomoći financijske podrške kako bi isplatili obeštećenja samim građanima. Poslušajmo izjave u nastavku. Što se tiče ovog ovdje mjesta, odnosno ovog sela ovdje, ja sam izuzetno zadovoljan. Mislim da je ovo u rekordnom roku dovedeno u ovo stanje kako je sad. Obzirom koliko je bilo nanosa i u suštini ovdje je bio najveći nanos, bitno je da ima struja, voda, telefon i da su ljudi oko svojih kuća napravili prostor da mogu raditi dalje, znači da može pristupiti svojim radovima unutar kuće. Ono što želim poručiti svojim sugrađanima, da mi stavljanjem van snage odluke o proglašenju elementarnih nepogoda nismo stali, znači mi radimo, prepoznali smo prioritete, radimo riječna korita, tamo gdje se rijeka izla vraćamo je ponovo u njen vodotok. Što se tiče pomoći, znači čim mi budemo dobili sa većih nivoa vlasti, naravno da ćemo evo ekipa, komisija za procjenu štete je evidentirala štetu, radi se već evo 15 dana, konstantno se radi na procjeni tih šteta i naravno da ćemo kada imadnemo te podatke napraviti prioritete. Pa što se tiče samog stambenog objekta, prilično dobra, imao sam poplavu dole u donjem dijelu gdje sam podigao komplet estrih, pločice i sve to, stolarija unutra. To sam već jednim dijelom sanirao i čekam sad malo da se to osuši, morat ću još stolariju zamijeniti. To sve štete ko štete. Što se tiče popratnih objekata, tu imam puno više štete, ali to se može čekati, to se mogu raditi nekada kad dođu bolja vremena. Trenutno je situacija takva da je sve počišćeno, završeno, roba je isortirana od svakog kupca posebno odvojena fizički, što ne valja jednu stranu, a ono gornji paketi koji nisu poplavljeni, oni su odvojeni u skladište, prije toga skladište je sve počišćeno, uredno sve, i sad se kreće ka čišćenju robe, gledamo šta se može iskoristiti, spasiti, a što ne može, negdje ići neki škart otpad, tako to. Sela u dolini rijeke Željeznice od Bakovića, Gojevića, Lužina, Luka, Bilića i Dusine imaju urednu isporuku električne energije, telekomunikacijski signal, također imaju i pitke vode, ali putna infrastruktura ima ozbiljne oštećenja. Gotovo 6 km puta bilo je u potpunosti uništeno, a mašine intenzivno rade na nasipu, na tampon zoni i putnom bajpasu kako bi osposobile taj put. Put jeste prohodan, ali zaista rizičan za neko prometovanje većeg broja vozila. S druge strane, također su aktivna i neka klizišta u naselju Luke, ali prema izjavama iz općine Fojnica, ali i mještana, ta klizišta nisu za sada potencijalna prijetnja i opasnost za stambene objekte. Također treba svakako reći da nekoliko objekata koje se nalaze tik u samu rijeku, preporuka struke je da se oni uklone, odnosno sruše, ali radi se o pratećim poljoprivrednim objektima, a ne o stambenim objektima.